Najavljeni novi obrazovni programi u zagorskim srednjim školama. Otvaraju se i dvije glazbene škole. Vatrogasci Zagrebačke županije povodom Dana Svetog Florijana primljeni kod župana Stjepana Kožića. Inter sutra u Splitu igra protiv Hajduka. Za vikend najavljena kiša, odgođeno čišćenje divljih deponija na potezu od Vrbine do jezera Zajarki. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti. Srednje škole u Krapinsko-zagorskoj županiji dobivaju nove obrazovne programe, čime žele odgovoriti na sve potrebe tržišta rada. Isto tako, uskoro će se otvoriti i dvije glazbene škole, i to u Loboru te Gornjoj Stubici. Više saznajte u prilogu. Proljetno vrijeme za osnovnoškolce nosi neke važne odluke. Vrijeme je to odabira srednjoškolskih programa, pa se tako učenike u Krapinsko-zagorskoj županiji nastoji informirati o potrebama tržišta rada i usmjeriti ih u deficitarna zanimanja. Za mlade ljude koji na kraju odaberu takva zanimanja, gotovo da i nema čekanja na Zavodu za zapošljavanje. Prezentacija deficitarnih zanimanja srednjoškolskih programa samo je jedan vid naše odgovorne obrazovne politike. Drugi vid je sigurno planiranje broja učenika, broja razrednih odjela, a isto tako i planiranje novih srednjoškolskih programa. A to je rezultat napora koje već imamo duži niz godina, dakako u suglasnosti i u suradnji sa našim osnivačima, da škole targetiraju poslodavce i vide koji su to programi, odnosno koje su to zanimanja, koje su interesantna kako bi učenici mogli odmah dobiti posao, a njima su nasušno potrebni u području gospodarstva. Takav je slučaj s CNC operaterima, s čijim programom nastavljaju u srednjoj školi Krapina. A dodatna ispitivanja tržišta pokazala su potrebu i za uvođenjem programa autolakirera. Za početak bit će to razred od 6 učenika. Novi programi uvode se i u drugim školama Krapinsko-zagorske županije. Kad je ministarstvo prosvjete raspisalo javni poziv za eksperimentalni program soboslikar Ličilac dekorater, odlučili smo se da se uključimo i da na taj način ponudimo učenicima jedno, rekla bih, staro novo zanimanje koje će biti u svakom slučaju i za učenike interesantnije, za poslodavce će to biti budući djelatnici koji će moći odgovoriti na sve potrebe koje tržište rada danas donosi. Prateći zahtjeve lokalnih gospodarstvenika, uvidjeli smo potrebu za uvođenjem tog zanimanja, dakle zanimanja elektroinstalater po jedinstvenom modelu obrazovanja, i evo to bismo upisivali u idućoj školskoj godini 2019-2020. Potpisali smo ugovor sa 10 obrtnika, ugovor o suradnji, koji su spremni sudjelovati u obrazovanju učenika, a neki od njih aktivno su se uključili i u opremanje školskog praktikuma za elektroinstalatere. Osim strukovnih zanimanja i glazbeni talenti s područja županije imaju razloga za slavlje. Naime, u osnovnoj školi u Loboru i Gornjoj Stubici uvode se i glazbeni programi za 5, odnosno 3 instrumenta. Svi novi programi i glazbeni i strukovni kreću od sljedeće školske godine. Župan Stjepan Kožić danas je ugostio delegaciju Vatrogasne zajednice Zagrebačke županije, a povod je bila proslava Dana Svetog Florijana, njihovog zaštitnika. Kožić je pohvalio rad vatrogasaca i obećao im daljnu podršku u radu. Vatrogasna zajednica Zagrebačke županije svečano je primljena kod župana Stjepana Kožića, uoči proslave blagdana Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca. Najbrojnija zajednica vatrogasaca na području cijele Hrvatske broji 6000 operativaca te 18000 članova koji odgovorno pristupaju svakom vatrogasnom zadatku. Zato ja uvijek govorim da su naši vatrogasci ponos Zagrebačke županije, to ne zato što bi ih pohvalili, a da iza toga ne stoji njihov rad, nego dapače, oni su ne samo u aktivnostima gašenja požara, spašavanja ljudi u nekakvim drugim nepogodama i nezgodama, nego u ukupnom pristupu zajednici u kojoj žive, gotovo da nema nikakve aktivnosti, a da vatrogasci nisu prisutni. Osmišljavanje projekata i aktivnosti, nabava opreme i vozila ne bi bila moguća bez financijske pomoći koju pruža Zagrebačka županija. Od početka, kad je županija vatrogasna zajednica osnovana 1993. godine, bez sredstava nekakve, evo došli
što ste čuli, preko 4 milijuna kuna. Kroz desetak projekata nas Zagrebačka županija prati. Mislim da je to značajno, to sigurno niti jedna županija tamo kada radi, a na nama je bilo da usmišljavamo te projekte, te programe, prezentiramo županu. U svibnju mjesecu vatrogastva, ali i mjesecu zaštite od požara, vatrogasci posebno pozivaju građane na oprez prilikom spaljivanja korova. Dakle, naš narod treba samo shvatiti da ono što ne smije raditi, ne radi. I neće raditi nikakvu štetu i nećemo imati nikakvih problema i neće se dogoditi da imamo tragedije koje, ja to već prelazi u tragedije, znate, kad su štete nekoliko milijuna kuna, kad se ošteti velika površina opožarenih površina, a onda je to i strahoviti trošak za sve nas, a do toga ne treba doći. Ali ja narodu šaljem i jasnu poruku da su vatrogasci Republike Hrvatske, a pogotovo Zagrebačke županije, uvijek na raspolaganju i da su spremni, educirani i obučeni za sve što se pred njih stavi. A radi se onako i onoliko koliko se može. Svim vatrogascima čestitamo dan njihovog zaštitnika Svetog Florijana, te u sljedećim mjesecima želimo što manje vatrogasnih intervencija, a više edukacija i pokaznih vježbi. U 32. kolu prve Hrvatske nogometne lige Inter sutra gostuje u Splitu. Žute tamo dočekuje Hajduk, koji je trenutno četvrti na ljestvici. Inter se trenutno nalazi na 8. mjestu sa 6 bodova više od Istre te bodom manje od Slaven Belupa. Nogometaši Intera danas putuju u Split gdje će odigrati svoju prvu od posljednjih 5 utakmica ove sezone. Posebno je lijepo prisjetiti se 2016. godine kada Inter s 2 pogotka Ilije Nestorovskog slavio sa 2-0. Ako nekog moram motivirati za Poljud, za Hajduk, da se napali, onda bolje da ne igra nogomet, jer to nema smisla. Znači, sam izlazak na Poljud, Hajduk na Poljudu mora biti motivacija do neba. Tako da, moram priznati, na toj stvari nisam radio, na nekoj psihološkoj, jer to stvarno ne bi trebalo, nego smo više se bazirali na taktici. Osim Ilije Nestorovskog, važnu ulogu u toj utakmici imao je Ivan Čeliković, koji je danas u Interu iz Zaprešića. Totalno drugačija ekipa, totalno drugačiji pristup, totalno drugačije, sve je bilo tada, tad smo došli iz druge u prvu ligu, ne znam, to je bilo sve novo za nas i možda smo u tom trenutku možda i više želili neke stvari, mislim. A sad smo u trenutku da nam treba još barem 3 boda da osiguramo opstanak, tako da moglo bi se iz toga nešto izvući, pa da odemo tamo i da probamo nešto napraviti. Stvarno pripremam ekipu da dole ne idemo s bijelom zastavom, jer sad samo čeka taj rudeš uopće nema smisla, onda bolje da ne treniramo. Ja stvarno se iskreno i uvijek sam optimista da možemo zaprijetiti svakoj ekipi, tako i Hajduku dolje, koji je isto teško stradao u Gorici, tako da ja sam optimista. Pripremili smo po taktičkim nekim stvarima, neke stvari kako bi trebalo njih zatvoriti i optimista sam, ne želim ići dolje bijelom zastavom i hoću uvijek da pokušamo prvu priliku koja nam se ukaže da realiziramo, mislim, ukopčenit na utamicu, a ne da moramo čekati sad taj rudeš ko neku sudbonu s utamicu pa da onda izgorimo. Ne, idemo probati ovdje već riješiti prvenstvo. Hajduk u borbi za Europu, Inter u borbi za mirni ostanak u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi. Na Poljudu od 16.30 svakako nas očekuje uzbudljiva utakmica. I za kraj jedna obavijest. Velika akcija čišćenja Vrbine i jezera Zajarki, koja je trebala biti sutra, zbog kiše se odgađa za idući vikend. Podsjetimo, akciju je pokrenula skupina građana i to kako bi ukazala na važnost lijepog i čistog okoliša, a svi koji žele sudjelovati mogu se prijaviti putem formulara na Facebook stranici Zaprešić online ili stranici samog događanja naziva Zaprešić bez smeća. I time smo stigli do kraja vijesti. Želimo vam ugodan vikend i do ponedjeljka. Lijep pozdrav!